Neki majmun drveni mi bacio sjekiru. Budalo. Ne, nismo uspjeli. Push failed. Budalo, ja jednom umro i odmah oni sve sjebali. Ta ovaj likat radi ovdje. Ti mene treba liječiti pediru malo. Ja sam Gino, danas sam ovdje u novom videu sa Paladinsom. Nova igrica koja je slična Overwatchu koju ste vjerojatno čuli o njoj. Ali šta ćemo mi danas ići raditi? Mi ćemo danas ići igrat sa njom. Znači, ovdje imam loot chest, ne znam točno kako se ovo sve radi, ali vjerojatno je nešto dobro. Otvaramo ovaj chest i dobili smo... Ok, dobili smo zlato. To treba vjerojatno za kupovanje nekakvih skinova i takvih gluposti. Sad, izlazimo iz shopa, idemo na play i idemo napraviti jednu normalnu, jedan normalan battle sa nekim. Za sada, ok, third win of the day. Igrao sam prije toga dvije partije i oba dvije sam pobjedio. Sad idemo na Siege, join battle against other players. Ok, idemo zapravo na playload. Ne znam što je to točno, ali uglavnom nešto. Uzet ću Viktora jer moj najdraži lik, znači prejak je. Znači kako bi Rocky Balboa rekao, on bi to sve riješio vjerovatno šakama. Ko ne zna što je ova igra i što je Overwatch, znači to je uglavnom nekakav FPS, znači pucačina. Uglavnom ima puno likova i svaki lik ima nešto svoje. Vidite, na primjer ovaj tu neki zmaj ima čudan pištolj da puca neke čudne stvari. Najljepše objašnjenje je 2015-2016. Ok, mi sad imamo neke posebne moći, šta ja znam. Sa Q bacamo nekakvu bombu. Sa desnim klikom pucamo obične metke. Sa desnim klikom, zapravo sa desnim klikom ciljamo, a sa lijevim pucamo. Sa E imamo, ne znam, neki poseban napad, šta ja znam, neke gluposti koje mi nisu potrebne, koje su dosadne. Ali za sad ne kužim, nemam baš sve. Idemo do našeg autića, zapravo točno još nije se stvorio ovaj autić. Ovo je kao nekakva glupost, ja sam napravio first blood što je odlično. Prvi kill sam ja napravio, želim ne umreti danas ovdje u ovoj partiji. Da vam pokažem zapravo koliko sam dobar, iako ne igram uopće puno. Moramo stajati ovdje i stvoriti nekakav lakić, neki autić, ne znam točno ni što je. Da, što se ovo desilo? Ok, ubimo njega i njega. Kao što rekoh, ne znam što je ovo i šta mi sad točno radimo. Ali sad će se ovdje, kao što rekoh, stvoriti autić i idemo napadat. Znači idemo ga zapravo čuvat, ne napadat. Idemo čuvat taj vlakić i odvest ga do kraja ovog, na drugoj strani, do cilja. Ok, ide vlakić naš, vidite ima nekakve bombe. Baš je fora napravljen i modeli mi se jako sviđaju. Ok, jedan kill, drugi kill, treći kill. Neki majmun drveni mi bacio sjekiru. Budalo. Što najbolje drvo ima sjekiru. Wow. Mašta. Jesam ili nisam najjači u ovoj igrici, ali ozbiljno. Šta ovaj likat radi ovdje? Ti mene treba liječiti pediru malo. Boom! Puko je ko petarda. Koliko sam bombi danas bacio, osjećam se koji silovac. Ne, nismo uspjeli. Push failed. Ne znam zašto to. Budalo, ja jednom umro i odmah oni sve sjebali. Za 10 sekundi počinje nova runda. Tamo gdje moramo ih pokositi, doslovno. Ok, 5, 4, 3, 2, 1, ne da mi se čekat. Brže. Idemo promjeniti guzice, doslovno i odlično. Ovdje se stanemo, tamo oni dolaze. I vjerovatno ću sad odmah umreti jer je ovdje ispred mene. A ne, neću. Ha! Slabići. Nisam ga ja ubio. Kradu killove, to je strašno. Ko je najbolji server? Ja sam najbolji server za sad sa nekom likušom. Vjerovatno je, mislim. Sad ne znam kako to točno ide i gdje se gleda ko je najbolji. Ajme brže! To odlično, killing spree. I sad je trenutak isilovac. Odmah zračni napad. Push successful. Znači, uspjeli smo u ono što smo mi trebali. Sad smo 3-1 za nas. Evo i dolaze i sad ćemo napraviti naš napad isilovac. Boom! Nismo nikog ubili. A, majko moja. Opet ovaj peder sa sekirom. Mrzim ljude sa sekirom, a kamoli drveća sa sekirom. Ok, ubili smo i bacili smo. Victory! Tako, pobjeda.
to smo i zaslužili. Kako sam samo igrao, da vidimo ko je najbolji igrač. Tako je, šta, nisam ni sumnju u sebe. Kad imam Viktora pri ruci, ja sam 100% najbolji igrač. Pogledajmo ovdje naše kilove, ajme šta sam napravio.